Statistički gledano, a posebice uzmeli se u obzir da je bila riječ o produženom vikendu, tijekom kojeg je na ovom području boravilo značajno više osoba nego obično, moglo bi se reći da su iza nas mirni uskrsni blagdani. No to je teško reći uzmeli se u obzir da su sitni noćni sati donijeli i dva događaja u kojima srećom nije bilo najtežih posljedica. Do toga nije puno nedostajalo u fizičkom sukobu ispred ugostiteljskog objekta u Novoj Gradiški u subotu u 4 sata ujutro. 42-godišnjak je hladnim oružjem ozlijedio 28-godišnjaka, a nakon toga u sukup se uključila i 21-godišnjakinja koja je staklenom vocom udarila 28-godišnjaka u glavu. Mladiću iz Nove Gradiške, 28 godina, liječnička pomoć pružena je u bolnici u Nove Gradiški gdje je podvrgnut operativnom zahvatu i zadržan na liječenju radi zadobivenih teških tjelesnih ozljeda opasnih po život. Policija je obavila očevid i provela kriminalističko istraživanje temeljem koje će protiv 42-godišnjaka s područja općine Cernik županijskom državnom odvjetništvu u Slavonskom Brodu dostaviti kaznenu prijavu za kazneno djelo ubojstva u pokušaju. Također napadaču je određen jednomjesečni istražni zatvor te je prepraćen u Požegu. Sličan događaj odigrao se i u Slavonskom Brodu, ovoga puta nedjelja rano ujutro oko 3 sata. Mladić od 25 godina koji je bio u društvu sa 27-godišnjakom iz Slavonskog Broda fizički je napao 34-godišnjaka i udario ga nekoliko puta rukama po glavi, nakon čega je 34-godišnjak pao na tlo, nakon toga ustao i iz džepa izvadio hladno oružje te potrčao za 25-godišnjakom. Kada je sustigao 25-godišnjaka, zadao mu je nekoliko ozljeda hladnim oružjem koje je imao u ruci. Da bi spriječio daljnji napad na svog prijatelja, 27-godišnjak je nekoliko puta udario 34-godišnjaka drvenim predmetom koji je našao u neposrednoj blizini sukoba. Obojica su prevezena u Brodsku opću bolnicu gdje je 25-godišnjak operiran i zadržan na liječenju, dok je 34-godišnjaka nakon ukazivanja pomoći privela policija. U prometu srećom puno mirnija situacija tijekom blagdana. Dogodilo se 9 prometnih nesreća u kojima nije bilo najtežih posljedica. Uobičajeno blagdani su donijeli tek pojačano prometovanje na graničnim prijelazima. Na graničnim prijelazima prometovalo je 207.694 putnika i 54.693 vozila. Vidljivo je da je to povećanje gotovo za duplo, razumljivo zbog ovih blagdana uskršnjih. Policija ponovno upozorava i podsjeća da se ilegalno oružje i eksplozivne naprave mogu predati bez ikakvih posljedica. Ovoga puta povod su 4 ručne bombe i 8 kg eksploziva koje je tijekom čišćenja gospodarske zgrade pronašla 62-godišnjakinja.